Započet ćemo s trbušnim ili dijafragmalnim disanjem. To je najlakša tehnika disanja, ali zato nije ništa manje učinkovita. Sjajan je način za umirenje uma i općenito smirenje, pri čemu se zbog naizmjeničnog širenja i stezanja trbuha masiraju i unutarnji trbušni mišići i tako potiče rad probavnog trakta. Trbušno disanje izvodi se tako da udahnemo na nos duboko i kao da spustimo zrak u donji dio trbuha, ispod pupka. To je ujedno i područje sakralne čakre svadištane. Polako napukujemo donji dio trbuha. Na izdah ga lagano stežemo i kroz nos izdišemo zrak. Udah i izdah traju jednako. Možemo početi tako da udišemo na 4 i izdišemo na 4. Nakon nekog vremena možete produžiti trajanje udaha i izdaha. Možete staviti ruku na donji dio trbuha i osjetiti kako se taj dio trbuha širi i skuplja. Udisat ćemo i brojati do 4, pa izdisati i brojati do 4. Udah 1, 2, 3, 4. Izdah 1, 2, 3, 4. Udah 1, 2, 3, 4. Izdah 1, 2, 3, 4. Ponovno. 1, 2, 3, 4. Izdah 1, 2, 3, 4. Ostavit ću vas u tišini tako da dišete u svom ritmu. Ovim disanjem, kao i svakom tehnikom disanja, pripremamo tijelo i um za meditaciju. Sad ćemo duboko udahnuti na nos i izdahnuti. Nastavit ćemo normalno disati, ali ako želite možete i dalje nastaviti disati trbušno. Sakralna čakra ili svadištana nalazi se oko 4 prsta ispod pupka u području spolnih organa. Njena boja je narančasta, a bidž mantra BAM.
emocija koja blokira ovu čakru je krivnja. Kada je ova čakra balansirana, potiče kreativnost, fleksibilnost, otvorenost uma, životnu radost. Povezana je s tekućinama u tijelu. Ako je uravnotežena, onda smo fluidni, vitalni i kao takva utječe na zdravu seksualnost. Ako postoji poremećaj ove čakre, javlja se osjećaj zakočenosti, potisnute seksualnosti, problemi sa začećem. Ruke u meditaciji možete staviti na koljena ili u neku od mudri. Zatvorite oči i pažnju usmjerite na područje sakralne čakre. Opustite se i pokušajte osjetiti kako se osjećate u tom dijelu tijela. Postoji li kakav grč ili napetost? Dišite. Sad zamislite narančastu kuglicu koja kao da se okreće u 3D prostoru vašeg tijela unutar zdjelice. Primijetite kako pulsira. Ovo narančasto svjetlo kao da je živo. Osjetite toplinu koju isijava zajedno s narančastom bojom i kako vam ta toplina ispunjava utrobu. Osjećaj je ugodan i opuštajući. Osjetite kako se opuštate i kako popušta napetost u tom dijelu tijela. S ovom čakrom su povezani bubrezi, mjehur i endokrini sustav. Ovo područje u tijelu stvara novi život, pa je zato ovo čakra kreativnosti i stvaranja općenito. Osjetite kako toplina ove pulsirajuće narančaste kugle topi svu napetost i ograničenja koja postoje fizički u ovom području, te kako istovremeno potiče kreativnost, stvaralaštvo i senzualnost u vama. Ako želite, možete lagano u sebi ili na glas izgovarati mantru VAM. Udahnemo i na izdah izgovaramo VAM. VAM. VAM.
Osjetite kako vibracija koju stvara ovaj zvuk struji cijelim vašim tijelom. Možete izgovarati i afirmacije. Otvaram se životu i svemu što on nosi. Dobro se odnosim prema svom fizičkom, mentalnom i duhovnom tijelu. Osjećam se samopouzdano i osjećam želju za životom. Dopuštam sebi uživanje u zadovoljstvima i obilju koje nosi život. Osjećam povezanost s drugim bićima. Ja sam kreator, stvaram ljepotu koja doprinosi ovom svijetu. Osjetite kako sa svakom ovom afirmacijom kugla kao da postaje sve veća i sjajnija, ispunjava cijelu vašu utrobu. Možda zrake tog narančastog svjetla počinju i isijavati izvan vas, stvarajući koprenu narančastog svjetla koja vas obavija. Dišite. Polako zamislite kako vas ta svjetlost i dalje obavija, ali postaje sve suptilnija. Samo je vi možete vidjeti i osjetiti njezinu toplinu i sigurnost. Dišite. Udahnite par puta duboko na nos i izdahnite. Vratite svoju pažnju u svoje tijelo. Osjetite ritam svog disanja.
možete potrljati dlanove i staviti ih na očne kapke i onda otvoriti oči u dlanu. Ili lagano pomicati prste na rukama prije nego što otvorite oči. Kad budete spremni, otvorite oči. Neka ova probuđena kreativnost i toplina bude sjeme budućih akcija. Namaste.